Sada ću vam govoriti o sportskoj masaži. Zapravo, govorit ću o sportskoj masaži u kontekstu tečaja sportske masaže koje se provodi u učilištu Lovran. I reći ću već na početku da sportska masaža zapravo nije samo jedna masaža i da to nikako nije masaža koja se izvodi jakim, čvrstim pokretima, laktovima, stisnutim šakama. Naravno, imamo i tih pokreta, ali su tehnike sportske masaže, kako sam rekla, nije samo jedna, radi se od 4 do 5 manualnih tehnika koje efikasno pomažu prije svega sportašima i rekreativcima, a nakon toga i svim osobama koje imaju zdravstvene poremećaje, oštećenja ili ozljede mekih česti. Kad govorimo o sportašima i rekreativcima, njima je sportska masaža potrebna na početku zbog toga da preveniraju ozljede, da si pomognu svim mogućim parametrima izvedbe treninga ili takmičenja na koje se pripremaju, a također im je vrlo bitna nakon sportskih takmičenja ili nakon treninga da se što prije oporave upravo mišići i druge meke česti kako ne bi došlo do zamora i naravno do mogućih ozljeda. Što se tiče mekih česti koje pominju o koštano-mišićnom sustavu, i to ne samo mišićima, sportska masaža utječe na mišiće, ligamente, tetive, znači mišićne tetive, a isto tako i na fascije. Na tečaju sportske masaže učit ćemo pod broj 1 anatomiju, i to funkcionalnu anatomiju. Nećemo samo pričati o nazivima i lokacijama mišića, već ćemo govoriti odnosno o funkcijama mišića. Zbog čega? Zbog toga što efikasna sportska masaža predmnijeva pod broj 1 definiranje funkcionalnog statusa, odnosno fizikalnog pregleda pacijenta. Nakon toga učimo provesti fizikalni pregled pacijenta, počevši od anamneze. Nakon toga ćemo provesti vizualni pregled pacijenta, zatim palpaciju. Doslovno ćemo učiti palpirati po principima palpatorne anatomije i osim palpacije učit ćemo kako izvesti najjednostavnije testove opsega pokreta. Kada naučimo taj prvi dio, teorijski dio, idemo na demonstraciju, na prikaz, a nakon toga na uvježbavanje pojedinih tehnika. Koje su to tehnike? Za izvedbu, pravilnu i efikasnu izvedbu sportske masaže potrebno je naučiti i naučit ćemo tehniku duboke frikcijske masaže, zatim ćemo učiti tehniku funkcionalne masaže ili masaže u pokretu, koja je prije svega usmjerena na rješavanje problema sa fascijama, ali isto tako na trigger ili okidačke točke ili točke restrikcije u fascijama i u dublje položenim točkama u mišićima. Učit ćemo i drenažne pokrete, jer drenažni pokreti su bitni kada naš pacijent ima akutni muskul fiber, samim tim ima i višak tekućine, i kako bi uopće mogli pristupiti dublje u mišić, potrebno je najprije izdrenirati, riješiti se viška tekućine, ubrzati cirkulaciju i na kraju, odnosno posljednja tehnika manualna koju ćemo učiti u sklopu sportske masaže je postizometrijsko istezanje. Upravo ćemo pripremiti pacijenta sa svim prethodno navedenim tehnikama da bi postizometrijskim istezanjem postigli upravo povećanje opsega pokreta, naravno ukoliko naš pacijent ima restrikciju. Evo, to bi bilo ukratko o sportskoj masaži. Hvala vam na pažnji.